činjenicama, na podršci koju su mi jučer dali. Tim imenovanjem predstavljam na dužnost predsjednika kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u Hrvatskom saboru i nju preuzima akademik Željku Reineru, predsjednik sabora. Siguran sam i uvjeren sam da će akademik Reiner odlično voditi klub i da će najveći klub zastupnika u Hrvatskom saboru, koji broji 64 zastupnika i dalje zajedno sa ostalim koalicijskim partnerima, biti snažna, čvrsta, stabilna podrška Vlade Republike Hrvatske. Želim predsjedniku kluba uspješan rad sa zastupnicima i sa kolegama iz koalicijskih stranaka, a siguran sam da će i akademik Reiner kao predsjednik kluba znati i voditi i uspostaviti još i bolju suradnju sa ostalim klubovima u Hrvatskom saboru. S obzirom da ima iznimno dugogodišnje iskustvo i na poslovima u saboru i kao bivši predsjednik sabora i trenutni aktualni potpredsjednik sabora i ministar i ravnatelj najveće hrvatske zdravstvene institucije, ima, siguran sam se da ljubite da doista odlično vodi ovaj klub. Hvala. Ja bih se zahvalio Branku Bačiću na odličnom vođenju kluba tijekom 7,5 godina i na svemu što je on načinio za, ja bih rekao, dobro funkcioniranje ne samo kluba HDZ-a, ne samo većine u saboru, nego ja bih rekao i za atmosferu koja je ponekad u saboru ne onakva kako bismo mi htjeli, ali on je sa svojim mirnim načinom i sa smislom za komunikaciju sa onima koji imaju drugačije mišljenje o pojedinim stavovima nego što ih mi imamo, uspijevao uvijek zapravo održati jednu dobru atmosferu. Ja se nadam da ću i ja uspjeti to nasljedovati što je on radio i da ćemo uspješno surađivati na njegovom novom poslu, a također da ću uspješno uspjeti voditi klub, surađivati sa svima onima koji u saboru žele surađivati na dobrobit onih koji su ih imenovali, jer to je naša svrha ovdje. Naravno da se mi razlikujemo u stavovima, ponekad u ideološkim stavovima, ponekad u svjetonazorskim stavovima, ali svima bi nam trebalo biti barem na umu da nam je glavni razlog što su nas građani poslali u Hrvatski sabor taj da se zalažemo za dobrobit svih hrvatskih građana iz raznih stavova, iz raznih aspekata, i evo na tom tragu ja ću nastojati, a naravno i vama kao medijima ću uvijek biti dostupan.